znate šta mi znamo mi znamo da on ima svrhu za naš život i ta vjera bit će ono kako kaže psalen, bit će kako je on rekao uvijek je tako bilo ta vjera pobjeđuje svijet to je kao recimo samo jedna ilustracija kratka kao da gledate film recite da gledate jedan film i vidite kraj filma zadnjih recimo 15 minuta spektakularan kraj vrhunski kraj i kažete ja želim završiti u svom životu kao u novom filmu Bo kaže sto posto da ovako bi ja želio završiti ovako spektakularno. Bog kaže ok a sad počnem gledati film od početka i onda ti gledaš film i onda se u tom filmu sad pojave scene za koje misliš čekaj o, o, nema šanse da će se izvući iz ove situacije, nema šanse da je uopće mogu gledati taj film dalje i onda se sjetiš pa vidio sam kraj. I to ti daje snagu da nastaviš gledati film. Šta ne? E isto je s nama, vidite. Mi prolazimo kroz svakakve situacije u životu, kroz svakakve. Neki put imaš osjećaj da si se već strovalio preko ruba i da ćeš, da ćeš biti uništen. Onda se sjetiš da Bog sve izvodi na dobro onima koji njega ljube, ali ne samo to, jer mi to krivo citiramo. Bog izvodi na dobro onima koji njega ljube. Ne. Bog sve izvodi na dobro onima koji njega ljube, koji su se odazvali njegovom pozivu i žive u skladu s njegovom svrhom, njima Bog sve izvodi na dobro. A ne onaj koji dođe tu, ja te ljubim, ali živim svoj život. Vidite da se uopće stvar ne izvodi na dobro. Jer kad ti izvodiš gluposti, to je jedna dimenzija. A to što Bog sve izvodi na dobro je ako živiš njegovu svrhu. Ako si predan njegovoj svrsi. Ako si usred moje volje. Svašta ćeš proći, ali budi 100% siguran, ja ću na kraju sve izvesti na dobro ako dakle, ljudi citiraju ovo obećanje i onda se čude zašto se to obećanje ne ispunjava